se u HDZ-u događaju određene frakcije. Što se podrazumijeva? Ja sam to rekao, detektirao. Dakle, dogodila su se, javnost nekako to nije primijetila, analitičari, jer se oko Milanovićevog poteza već nakon dan dva uzburkala druga priča. Dogodilo se nešto vrlo znakovito. Nitko iz Ustavnog suda, prije svega predsjednik Ustavnog suda, što bi se očekivalo, a koji su HDZ-ovi kadrovi, nije došao na prisegu Turudićevu, koji je također HDZ-ov kadar. Zar nije to malo čudno i neobično? A drugo, kako to da baš sada USKOK, koji je očito dobrim dijelom kontroliran od HDZ-a, upada u PPD? Pukom dedukcijom dolazimo do zaključka da je već počela velika borba dvije frakcije u HDZ-u, jedna koja je oko Plenkovića i koja je bliža Ustavnom sudu i USKOK-u vjerojatno, to je sad, ne znam, od Božinovića vjerojatno do Šeksa. A druga je ova, neću teške izraze koristiti, koja je očito bliža PPD-u i koja je bliža ovim krugovima koji su nametnuli Turudića. Tu očito počinje nekakva borba i sukob između njih. Uz nova događanja koja će, ono što je važno, dovesti sigurno do veće izlaznosti, što je smrt za HDZ, tamo se stvorila frka i panika, pa smo vidjeli sad ovacije Karamarku, istom onome kojeg su šutnuli kao što su šutnuli prethodne predsjednike. Pa mogu reći da još očekujemo da im se vrati sad i Jadranka Kosor, i Ivo Sanader, i Ivić Pašalić, i koji je još ostao na kupi, jer je panika. Ali nek se sami krčkaju u kaši koju su skuhali.